Prva crta. Dobar dan poštovani slušatelji, 9 je sati 30 minuta. U prvoj smo crti, s vama su Ivana Hegeduš i Miruna Kastratović. Prva crta. Ultramaraton kao spas i terapija, zdravlje i cilj, tema je današnje prve crte. S nama su dvojica ultramaratonaca koji su poznati po redovnim nastupima na najdužoj europskoj etapnoj utrci od Zagrebačke Kustošije do Vukovarske Ovčare. A s početkom nove godine počinju pripreme i za četvrti po redu ultramaraton Vukovar-Srebrenica. Ima tu još ultramaratona o kojima ćemo razgovarati. U našem je osječkom studiju Elvir Rakipović. Dobar dan, dobro jutro. Dobar dan. A sa mnom je u zagrebačkom studiju Duško Štrbac. Dobar dan. Dobrodošli. Dan. Hvala. Samo još par detalja o našim gostima. Dakle, gospodin Elvir Rakipović, umirovljen je časnik Hrvatske vojske, dragovoljac Domovinskog rata, čiji rezultati na ultramaratonu putem dragovoljaca HOS-a nema, dakle, takav rezultat nema niti jedan drugi sportaš. S druge strane, gospodin Duško Štrbac, dočasnik je, umirovljeni dočasnik i 50% ratni vojni invalid. Trčanjem se bavi sad, evo, skoro 16 godina i do sada je istrčao 50.000 kilometara. Prije nego što pređemo na ovaj ultramaraton Vukovar-Srebrenica, koji je zapravo bio nekakav poticaj da se nađemo u ovom studiju, ja bih voljela da se vratimo za kratko u jučerašnji dan. Obojica ste bili u Pakracu. Evo, gospodine Štrbac, jučer ste trčali u Pakracu. To je isto tako tradicionalni ultramaraton, čak najduže traje zapravo po godinama. Po stažu, da. Inače, to je trka, memorijalna trka, 14. godinu za redom za poginulog mog zapovjednika 76. samostalnog bataljuna koji je na jučerašnji dan 29.12.1991. godine sa još šestoricom bjelovarskih branitelja poginuo. I njima u spomen smo jučer trčali trku pod nazivom Fokinom stazom, duga je 11 km, nije duga, ali jako zahtjevna jer se trči na Omanovac, najviše tamo brdo u Pakracu. Bilo je jako hladno, došlo nas je 14 trkača iz Slavonskog Broda, Osijeka, Pakraca i Daruvara i ja, moja malenkost iz Zagreba. Znači, na ovoj hladnoći, recite koliko, znali se koji je broj ovako ultramaratonaca koji su već dokazani po stažu u Hrvatskoj? Pa ja vjerujem ovako, sad sam zatekla, ali nema više od 10, recimo. I vi se svi vjerojatno znate. Da. Samo što se mi razlikujemo, što mi ne trčimo, kako bi se rekli, za novce. I ne trčimo da budemo prvaci Hrvatske, ne znam, neko smo većinom nas i branitelji, trčimo za poginuli memorijalne trke, više manje. Da. Dobro. Gospodine Rakipoviću, već sad počinju pripreme s novom godinom zapravo za ultramaraton Vukovar-Srebrenica. Ovo će biti četvrti. Ko je smislio taj maraton, dakle tu dionicu i zašto? Pa na ideju da se to trči došao je upravo moj kolega Duško Štrbac, glavni organizator je Vijeće Bošnjačke nacionalne manjine grada Zagreba, koje već godinama organizira razne konvoje odlaska u Srebrenicu da bi se vidjelo šta se tamo dogodilo. Dobro. Ja osobno trčim taj ultramaraton jer mi je cilj da se poklonim svim smrtno stradalim nevinim žrtvama u proteklom ratu, a znamo da ih je najviše bilo na Ovčari i Srebrenici. Bilo je nevinih civilnih žrtava i na strani Srba kao i drugih nacionalnosti. Zbog toga se ovaj ultramaraton i zove ultramaraton mira. Ja ga ne trčim sa nekakvom mržnjom u sebi, već jednostavno ne smijemo zaboraviti što se sve ružno dogodilo u Domovinskom ratu, odnosno u proteklom ratu na područjima bivše Jugoslavije. Trčat će vas četvorica? Pa trčat će nas četvorica. Trčat ću, znači ja i Duško trčimo po četvrti put, zatim će s nama trčati Robert Kasumović, isto je ratni vojni invalid, i docent Dražen Čučić sa Ekonomskog fakulteta iz Osijeka. I još bi napomenuo da je s nama znao trčati pojedinu dionicu kao i prošle godine, prvu i zadnju, Domagoj Šeremet. Inače Domagoj je sin Stipe Šeremeta, branitelja sa Trpinjske ceste iz Vukovara. Gospodine Štrbac, to od Vukovara do Srebrenice trči se, ima 227 km, ako imam dobru informaciju, trči se u nekoliko etapa. Dosta se iscrpite sigurno dok dođete do Srebrenice.
To je takozvano etapno trčanje. U prosjeku trčimo 46 km dnevno. Ja kažem, nikad nije teško trčati kad znaš za koga trčiš i zašto trčiš. Međutim, moram napomenuti da je organizacija izuzetno dobra. Imamo, znači, logistika je fenomenalna, imamo liječnicu koja je Elvirova supruga ujedno, a i od nedavno i pa i motivirana. Da, pa je postala i maratonka. Nedavno smo istrčali u Istanbulu na svoj prvi maraton. Ja sam neki 35, jer Elvir ne znam koliko, možda ja vjerujem i više maratona. Tako da nam je logistika fenomenalna i u prosjeku 46 km, otrčimo, odspavamo, odmorimo se, ujutro opet krećemo i tako. To je, nije jako zahtjevno, trčali smo i puno zahtjevnije. I taj dojam kad dođete u Potočare? To je teško, još pogotovo prvi put kad sam došao. Ja sam, kako sam kada pukao po svim šavovima, kad vi vidite 500 onih ljesova, znači u jednom danu se njih 500 sahranjuje i to u tim ljesovima nisu, to dio je samo kosti ili glava ili ruka, jer nema cijeloga, jer su oni njih iz ne znam kako su to na različita mjesta su razbacivali, tako da je to jako teško. I kad vidite, znači, te obitelji kako plaču i kraj trke, kad to sve vidite, ja nisam mogao sebi doći na pol sata. Prošle godine je bilo nešto malo manje, ali znate, lakše kad već si pripremljen, kad znaš šta te čeka. Ovo je bilo, prvi put je bilo prestrašno. Najteže. Vama kako je, gospodine Rakipoviću, bilo doći u Potočare, onako kao što veli gospodin Štrbac, na kraju trke, znači iscrpljeni i emocionalno i psihički i fizički, na rubu snaga? Izuzetno je teško krenuti sa Ovčare gdje je bilo oko 200 civilnih žrtava. A kad dođete u Potočare gdje je bilo preko 8.000, mislim, to je nešto neopisivo. To je, čovjek jednostavno ne može doći sebi. Kad se vidi da je tu bilo žrtava od male djece do staraca od 90 i više godina, kao što je kolega Duško rekao, jednostavno emocije se tu ne mogu suzdržati. Znao sam reći novinarima, snimite, nek se vidi kako se čovjek ovdje osjeća i najčešće kroz suze dajem svoje intervjue tamo. Da, kako ste se vas dvojica našli u ovim ultramaratonskim vodama? Nije to baš nekakav česti izbor. Inače i za branitelje isto tako. Evo, ko će početi, vi, gospodine Štrbac, prvo, pa ćemo onda od Elvira čuti. Ja sam imao čast i zadovoljstvo Elvira upoznati baš na ovoj memorijalnoj trci za poginule HOS-ovce, znači Zagreb-Vukovar. To je bilo prije 11 godina, ona mene fascinirao, on je bio vojnik, aktivni vojnik je bio i tu smo se mi upoznali i kasnije sam ja počeo organizirati memorijalne trke i onda sam zvao njega, Roberta, jer smo trčali, ne znam, evo, nas 7 maratonaca za 7 poginulih branitelja, za 7 kaštela sa Čijova u Split. I mi smo se prozvali glasnici isti, znači mi smo maratonci iz različitih klubova, ali nam je cilj isti, znači okupljamo se i trčimo, znači ove memorijalne trke, znači nismo članovi nijednih kluba, nego smo glasnici isti, znači širimo tu istinu o Domovinskom ratu. Ima nas 10-ak i onda kako kada i ovisi. Jeste vi bili sportaš prije rata? Ne. Ja sam inače inženjer strojarstva, rat me dočekao u srednjoj školi, oženjen, 2 djece, imam i unuka i ja sam počeo prije 16 godina, sa 40 godina sam kao psihoterapiju, gdje su me psihijatri, psiholozi motivirali da se počnem baviti nečim, da nije samo piti tablete i sjediti u nekom čošku. Počeo sam najprije sa planinarenjem i onda postepeno sa trčanjem i 5. siječnja 1999. sam odlučio, samo zatajno sam se zavjetovao da ću trenirati 5 godina da istrčim maraton, a 10 godina da istrčim dionicu Zagreb-Pakrac u dužini od 120 km, da to posvetim svom poginulom bratu. Međutim, ja sam to uspio realizirati za 3 godine. I tako, ovisnik o tabletama, postao sam ovisnik o trčanju i tako da u biti godišnje istrčim između 3,5 do 4.000 km, što u treningu, što u trkama. Dakle, to je bila ta jedna kriza posljeratna, jel? PTSP-ovska, klasična, iz koje ste ipak uspjeli na taj način zapravo izaći. Sad nema više, gotovo je. Prošlo je. Ima bljesko, vraća se to, znate, ali baš onda kad
kad se to počne vraćati, onda baš odemo na trening, istrčimo se, kako se kaže, iznojimo se, tu muku iz sebe izbacimo i kako se kaže, sutra novi dan i tak mi funkcioniramo. Ja vjerujem da dođe do neke povrede teže, ja ne znam kako bi ja to, vjerujte mi. A nađete neki drugi način. Očito nešto bi morao naći, ali bez toga, to je jedna pozitivna jedna ovisnost kojom bi svakom preporučio, pogotovo to trčanje, to je najjednostavnije za prakticirati, ne treba ti ekipa, ne treba ti koš, ne treba ti, ne znam, lopta, bazen. Najjeftinije. Stara trenirka, pa nema, danas ima stvarno veliki izbor, možete relativno dobro tenisicu već za 300-400 kuna i možete trčati kao amater 6-7 mjeseci. A mi trkači, nažalost, nama tenisice traju 2-3 mjeseca. To je neki 600 do 800 km, a to mi pretrčimo. Znači, i onda moraš godišnje 3-4 para, a po 100 eura, tako da to je relativno skupo, ali imamo sponzore koji prepoznaju nas i naš rad i hvala Bogu za sad je to sljedeći sponzor. Najveći nam je sponzor bio naš gradonačelnik koji nažalost sad nije, znači, kako se kaže, u mogućnosti, vjerujem da neće ti projekti propasti. Nama je glavni sponzor ovog ultramaratona Vukovar Srebrenica, znači spojili smo dva najveća stratišta u ovom prethodnom znači, ratu i sponzor nam je bio najveći gospodin Bandić. Dobro. Pa ja vjerujem da će i grad Zagreb. Grad Zagreb nije nestao. Jer on je sportaš, on nas razumije i svačate, jer on je rijetko čovjek koji je na takvoj funkciji da svača. Zato što je on trkač, on je smenom trčao, taj Zagreb Pakrac nije cijelu dionicu, prvi 30 km i onda je otišao doma prespavati, ali to je bilo prije 13 godina. I onda je, ili mnogi Zagrebčani, odnosno Hrvati, ne vjeruju da on to trči, da smatra to nemoguće, da gradonačelnik takvoga grada, da on to može trčiti, ali vjerujte mi, može, jer s menom je trči nekoliko puta. Gospodine Rakipoviću, kako ste se vi našli? Jeste vi bili sportaš prije rata ili negdje poslije rata, ili kao, je li isto išla ovakva nekakva priča? Pa ja sam se inače od malena bavio sportovima i prošao sam gotovo sve sportove. Inače rođen sam u Belišću i tamo sam, trenirao nogomet, rukomet, košarku u školi, bavio se streljaštvom i raznim sportovima. Imam evidenciju svih svojih treninga već 28 godina i mislim da bi na godinu trebao doći do brojke od oko 100.000 pretrčanih kilometara. Ogromna brojka. Pa je. Ogromna stvarno. Dobro. Je. Dobro, a nakon rata kako je počelo to sa ultramaratonom? Pa za ovaj ultramaraton Zagreb-Vukovar saznao sam 2004. godine, tada sam radio kao časnik u Hrvatskoj vojsci i odmah sam dobio želju da sudjelujem u njemu, s tim da sam još 1999. istrčao svoj prvi ultramaraton od 100 km za Hrvatsku vojsku i postavio još uvijek važeći rekord. Trčalo se u Švicarskoj u Bilu. A ovaj ultramaraton je vezan uz Domovinski rat i to mi je glavni okidač, odnosno i motiv zašto sudjelujem, a pogotovo 11 godina zaredom, pa sam jedinstven po tome u Hrvatskoj što sam ga do sad 10 puta uspio istrčati. S jednim odustanjem 2006. godine kad mi je na trećoj dionici otišla Ahilova tetiva koja je nakon toga sanirana operativnim putem i sad je sve u redu, mogu i dalje trčati. Znači imali ste opravdan razlog zašto taj dio niste mogli trčati? Pa imao sam. Dobro. Što vama znači, evo tu smo malo prije, gospodin Štrbas nam je objasnio da to da je zapravo jednu negativne nekakve ovisnosti zamijenio pozitivnim, a to je trčanje, za vrijeme kojeg se izlučuju dakle ti hormoni sreće i tako, pa onda to postane nešto što čovjeku treba na kraju svaki dan. Pa mene to opušta, ja isto imam PTSP. Stradao sam od tenkovske granate 21.11.1991. godine. Tu mi je i tijelo malo stradalo, imam pomak gornjeg torza za 1,5 cm, ali kažem, trčanje mi je jedan ispušni ventil i ja i dan danas imam traume vezano za, traume. Sjetim se tih najgorih situacija, najgore su mi scene od 9.11.1991. godine kad sam bio nažalost neuspjelom proboju za Vukovar. Tad mi je pred očima poginulo nekoliko suboraca. Dvojica su bila na par metara od mene raznesena u komade, dok je treći bio ranjen. Njega sam, kad se tank povukao, uspio previti i izvući ga do izlaza iz sela. Čovjek je danas živ, ima 3 djece i kažem, jednostavno trčanje me opušta i to mi je najbolja terapija. Tako da znam izaći van i po 3-4 sata trčati, to je nešto što mi pomaže i čini me sretnim i zadovoljnim. Svaki dan?
Pa gotovo svaki dan. Zapravo morate i održavati, baš smo malo prije pričali, morate održavati kondiciju. Ako se opustite, onda bude teško se vratiti nazad u stroj. Pa u biti mi nikad nestajemo. Ja sam i kineziolog po struci i diplomirao sam baš na temu rekreativno trčanje u funkciji zdravlja. Tako da u biti možemo jedino ovisno vremenskim uvjetima ili ne znam, i planu koje je trka, malo smanjiti intenzitet svojih treninga. A po potrebi onda ga povećamo kad trčimo onoliko koliko smatramo da nam treba, jer i sam Duško je najavio odnosno naglasio da mi ne trčimo za novce. Ja sam igrom slučaja od 10 istrčanih ultramaratona Zagreb Vukovar 9 puta bio na pobjedničkom postolju. Ali nikad mi nije cilj bio doći tamo i podići taj pobjednički pehar, nego prvenstveno pokloniti se svim tim žrtvama sa Ovčare. Čitala sam u jednom vašem intervju da naravno, kao što smo rekli, prilikom tih iznimnih zapravo napora, kad malo popuštaju nekakve uobičajene barijere, onda imate krize, dakle dok trčite pa vam se javljaju te slike iz rata i tako. Kako savladavate te krize? Pa teško je, često mi se zna desiti. Ja volim izaći trčati u prirodu, recimo kod nas je jako blizu Baranja, samo pretrčimo most doktora Franje Tuđmana i mogu ići prema Bilju, ne znam ili samim nasipom iza Zoološkog vrta u Osijeku. A šta mi se dešava? Dešava mi se da kad mi dođu te slike u glavu, recimo da povremeno ostajem bez zraka, bude mi teško. Koljena počnu propadati, na par koraka, javi vam se enormni pritisak u glavi. I onda nastavite trčati, pa pusti se tu i koja suza, čovjek se sjeti svega onog što je proživio, onih najtežih trenutaka. Ali onda ste nakon toga, ne znam kako bi to objasnio, nakon toga se osjećam tako lijepo kao da trčim po oblacima. Znači to je ta terapija u biti. I što bi savjetovao mnogima koji imaju slične tegobe. Ne moraju biti vezane uz Domovinski rat, jer znamo da smo danas svi manje više izloženi stresom i mislim da bi trčanje tu moglo puno pomoći. Ali drugi vidovi rekreacije, vožnja biciklom, odnosno boravak u prirodi na svježem zraku, na otvorenom. Zapravo, kada sam pripremala ovu emisiju, rečeno mi je da, a to bi zapravo vi najbolje možda mogli objasniti, da postoji nekakva ideja da se snimi film o ovoj utrci Ovčara Srebrenica, ne bi li se na neki način ta priča i ta vaša ideja i trud i to pronijelo, dakle vidjelo na festivalima, ne bi li se snimilo nešto što onda se može ostati kao nekakav trajno sjećanje na te događaje i trajni podsjetnik na to što vi radite? Pa na godinu se obilježava 20 godina genocida u Srebrenici. Pa smo uspostavili suradnju sa građanskom inicijativom Veteranski centar, a ona promiče pozitivne vrijednosti koje su proistekle iz Domovinskog rata kroz sport, umjetnost, kulturu, psihoterapiju i za koje stoje. Recimo, mi smo tu baš na bazi sporta. Znači, dr. Božidar Popović, branitelj prve gardijske brigade Tigrovi Srećko Karić i redateljica Biljana Čakić, oni bi bili nosioci toga projekta. Ta bi nas ekipa sljedeće godine pratila tijekom cijelog ultramaratona, odnosno svih 5 dana koliko se trči. Znači, snimili bi one trenutke i same trke i tijekom i nakon, naše emocije, kako se mi osjećamo i na pojedinim kilometrima i samom dolasku tamo, susret sa obiteljima poginulih koji treba biti pokoban taj dan i sve ostalo. Da, evo imamo i zapravo nemamo poziva. Naš broj je 6167-001 za slučaj da nam se neko želi priključiti. Dakle, predbroj za Zagreb 01 i 6167-001. Vi ste inače, gospodine Rakipoviću, diplomirali na temi rekreativno trčanje u funkciji zdravlja. Dakle, vi bi o tome mogli održati jedno predavanje. Pa mogao bi. Ja inače volontiram u Našičkoj bolnici baš kod doktora Božidara Popovića, gdje jedanput mjesečno dolazim i pacijentima održim 2 sata. 1 sat im pričam teoretski o trčanju, rekreativnom trčanju, kako ono može pozitivno djelovati na naše zdravlje, dok drugi sat s tim pacijentima prošetamo sat vremena po Našičkom parku i tamo odgovaram na njihova pitanja. Uh-huh. I šta ih zanima? Kako se uključiti u sport? Pa zanima ih kako ja na svom primjeru, kažem i primjeru mnogih drugih s kojima ja vodim i školu trčanja u Osijeku za odrasle i ljudi su oduševljeni. Najstarija polaznica ima 68 godina i u stanju je nakon nepuna 2 mjeseca lagano istrčati oko 5 kilometara. Uh-huh. Evo imamo jedan poziv pa predlažem da ga poslušamo. Dobar dan, slušamo vas.
Halo, recite, tu smo. Dobar dan. Slušatelj iz Vira, sam sam bio branitelj na prvoj crti u istočnoj Slavoniji i od toga nemam ništa, nemam ni na spisku i nikome ništa. I dok to slušam, meni je malo mučno. Dobro. Jer ja se samo pitam jedno, dozvolite. Kako je moguće da oni koji se predstavljaju invalidima, nesposobni za rad, nesposobni za privređivanje, žive praktički na teret društva i istovremeno mogu trčati ultramaratone. Ja koji danonoćno radim praktički, ja ne mogu istrčati ni 2 kilometra da se ne zapušem. On ne radi, nije sposoban za rad i može trčati 100 km. To meni nešto ne štima, tu ja samo vidim teški parazitizam i život na tuđi račun. Hvala lijepa i doviđenja. Odlično pitanje, hvala vam lijepa. Evo, ćete vi, gospodine Štrbac? Elvir bi mogao to bolje. Elvire, hoćete vi onda? Meni malo sad... Nije mogu odgovoriti, pitanje mi je na mjestu. Biti ljudi kad nas pogledaju fizički misle da smo zdravi. Ja sam rekao kako se osjećam. Šta mi gospodin da je slušao, čuo bi koje su to traume, koje sam ja recimo osobno prošao trauma i mnogi branitelji. Da se ostaje bez zraka, da je pritisak u glavi enorman. Ja nemam lažnu dokumentaciju, imam pravu dokumentaciju, liječio sam se kod psihijatra, supruga mi je liječnik, ja se ne liječim u Osijeku, nego se liječim u Dubravi i liječim se kod doktorice Elvire Kojić u Virovitici, jer su mi ti ljudi pomogli kroz... Znači... pomogli jednostavno ovim mojim tegobama. S tim bi isto naglasio da sam ja nakon rata i završio 2 fakulteta. Završio sam Kinezološki fakultet u Zagrebu i Ekonomski fakultet u Osijeku. Ja nisam sam donio odluku o svom umirovljenju, nego jednostavno liječnička komisija. Da, uglavnom ultramaraton je definitivno lijek za psihičke poteškoće i za PTSP, a što se tiče tijela i oštećenja tijela, kako ono trpi te napore? Vjerojatno nije jednostavno. Pa nije jednostavno, ja promoviram rekreativno trčanje. Ovo što ja radim nije rekreativno i niko normalan ne bi toliko puta stao na start, recimo ovog ultramaratona na kojem sam ja stao, da nemam toliko trauma o sebi i toliko bola. Ja nisam naglasio da mene na tim ja svaki svoj ultramaraton imenom, prezmenom posvetim svojim suborcima, a na cilju me dočekaju ili majke, ili supruge, ili djeca tih poginulih suboraca. I zašto kažem ovo nije zdravo što ja radim, jer ja sam već operirao sam obje ahilove tetive, 2 ingvinalne hernije, imam diskus hernije, znači imam zdravstvenih tegoba, ali kažem jednostavno me nešto gura da trčim i dalje i opuštam i to mi je najbolja terapija, puno bolja terapija od terapije lijekovima koju nažalost ponekad isto moram uzimati. Evo imamo još jedan poziv, nadam se da će biti u drugom smjeru usmjeren. Dobar dan, slušam vas. Dobar dan. Izvolite. Zovem iz Požege. Nisam u ničijoj stranci, poštivam branitelje. Moj muž je bio branitelj sa 45 godina, dobrovoljac. Ja sam radila u bolnici i ostavljala sina samog sa 10 godina kod kuće, dok sam cijelu noć vozala ranjenike. Ništa nismo tražili od države jer smo branili našu Hrvatsku. A ovi što tamo sada su u Vukovarskoj ulici, neka i bude stid. Moj muž ima 2000 kuna mirovinu, a oni imaju 9.000, 10.000 i sad i smjenu ovih dobri ljudi. Mislite na to prosvjednike u Savskoj, jel? Pretpostavljam da. I molila bi ove poštene branitelje da odu kod nje da i kažu da idu kući svojoj. Da mi isto preteško živimo. Oni imaju 10.000, mi 2.000. Dobro. Eto, toliko. Ja sam jako kivna na te ljude tamo u Vukovarskoj. Plakala bi. Ja sam sina ostavljala sa 10 godina po noći kod kuće. Ja sam išla raditi u bolnicu, vozala ranjenike. Dobro, hvala lijepa gospođe. Hvala, morat ćemo uskoro završiti. Evo, stvarnost je jedno, trud je, ali svako na svoj način pokušava tu stvarnost oplemeniti, pa tako. Znate što bi ja još rekao pred kraj ovoga, da invalida nema tjelesnih, nego ima samo u glavi. Vjerujte mi, ima ovaj gospodin kad rekao kakav je to invalid koji istrči recimo 100 km. Vjerujte mi da ima invalida bez obje noge pa istrče maraton. Valjda je čuo za paraolimpijske igre. Mislim, sjetimo se našega sportaša, gospodina Kralja, pa bez oba dvije noge postaje svjetski prvak u bacanju kugle. Znači, hoće reći da on nije invalid. Znači, ograničenja nema. Da, pa nema ograničenja, mislim, ima samo u glavi. Ne? Dobro, želite li možda, evo, gospodine Rakipoviću i vi, gospodine Štrbac, još neku poruku prije kraja, kratku? Pa ja trčite ljudi, trčite, jel to? Pa ja bi to rekao, trčite, vozite bicikl ili se bavite nekim drugom fizičkom aktivnošću i na taj način
i na taj način budite na svježem zraku tijekom cijele godine. Dobro, isto i vi, gospodine. Isto. Dobro, hvala. Samo na svježi zrak. Hvala vam lijepa, poštovani slušatelji. U prvoj crti bili smo s braniteljima koji pokazuju zavidne uspjehe kao poznati hrvatski ultramaratonci. To su bili Elvir Rakipović i Duško Štrbac. Od nas sa radija s vama su bili Ivana Hegeduš i Miruna Kastratović. Slušajte nas